Na treningu su komunikacijskih vještina korištene najsuvremenije metode učenja osnova komunikacijskih vještina i odnosa s javnošću, koje su polaznicima omogućile stjecanje vještina za aktivnije sudjelovanje u političkom životu zajednice. Riječ je o tečaju na kojem mladi imaju za zadatak, odnosno imaju cilj naučiti kako komunicirati i kako se odnositi u javnosti, i to smo eto uspješno napravili u ovim 20-satnim radionicama. Polaznici su upoznati s komunikacijskim alatima i mogućnostima njihove primjene u radu političkih mladeži. Učili su o odnosima s javnošću, čuli i vidjeli primjere dobre prakse u radu političke mladeži, ojačali svoje prezentacijske, organizacijske i vještine javnoga nastupa i govorništva. Projekt je to koji će se nastaviti i sljedeće godine u gradovima na području Osječko-baranjske županije. U planu je tako osposobiti još 100-tinjak mladih. Jer nam je želja i cilj da upravo educiramo, informiramo mlade na tom području kako bi postali konkurentni na tržištu rada ne samo Osječko-baranjske županije, već i šire. Cilj je mlade uključiti u društveni život, u donošenje odluka, u lobiranje za promjene i napredak zajednice u kojoj žive, te ih na vrijeme pripremiti za to.